Andy kreće na faks. Ne mogu vjerovati. I što ćeš sa tim starim igračkama? Dobro, smirite se, ljudi. Ajmo ostati racionalni. Kamo nas to vodi? Mogla sam si to i misliti. Sve će biti u redu, Jesse. Ova me neizvjesnost ubija. Nove igračke! Društvo, dobrodošli u igraonicu. O, smijem li? Ken, stigli su nam gosti. I tko je za Kenov obilazak iz snova? Pokaži našim prijateljima gdje će odsjesti. Krenite, molim vas, ovim putem. Bog, ja sam Ken. Barbie. Super su ti štucne. Dobra bluza. Iz Disney Pixar studija. Da se barem neko poigra sa mnom. Rex. Stvarno uživaju u novim igračkama, jel da? Ej, ekipo, što kažete nove? Jel koji valja? On je gospod osjećajni. A što očekuješ od igračke za cure? Ja nisam igračke za cure! Nisam! Uskoro u kinima. Prišemo odavde. U redu, zrak je čist. Moraš se vratiti kući prije nego Andy sutra ode. Važno je samo da se ne razdvajamo. Što se događa? Ajde, idemo! Nek vam je sa srećom. Treba će vam. Krmača! Priča o igračkama 3. Nećete vjerovati što sam sve prošao večeras. Uskoro u kinima, u digitalnoj Disney 3D tehnologiji.